I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas ćemo da gledamo jedan dosta lijep dvorac ili zamak kako želite. Znači, sada ćemo vam pokažem, znači evo pogledajte. To je taj zamak, znači sada ću da obiđem oko njega da vidite kako sve izgleda. Evo vidite. Ovo nije baš neki veliki zamak ili dvorac kako god, ali ono baš dovoljno za današnji standard. Ulazim u njega, znači ima dosta lijep ulaz, znači vidite. Ovdje je štala za konje i magarce, znači vidite. Ovdje odmah do magaraca ima, konjač ima ovo za vojnike, znači što budu u dvorcu, znači. Ovdje imamo kao neko biljke, nešto se prodaje, nemam pojma, znači. Ovdje imamo sjeno i s ove strane isto imamo sjeno, znači to je ono za tamo one konje i ove magarce, znači i ovdje znači imamo mjesto gdje kralj sjedi, znači vidite. Znači mjesto gdje kralj sjedi, znači to je to, znači možemo hodati po ovim kulama, znači imamo iz kule u kulu, znači možemo tu idemo i na drugu sad odemo. Znači je to. I to bi bilo to.